Dragi gospodini štovatelji, Isusova riječ uvijek tako nova, tako aktualna. Riječi koje smo upravo čuli iz Evanđelja toliko puta su prošle kroz naše uši, iz naše srce. I uvijek o njima trebamo razmišljati. Jednostavna, jedna od najljepših, ali i najtežih Isusovih rečenica: tko hoće biti moj učenik, tko želi krenuti za mnom, neka uzme svoj križ i neka me slijedi, neka ide za mnom. Sjećam se jednom prilikom sam govorio o križu, bio je petak, a ja petkom volim govoriti o križu zato što smo svi pritisnuti križevima i zadaća nas svećenika jest da vam malo pojasnimo tajstvo križa, da vam pomognemo razumjeti tu dubinu križa, premda i mi sami ne razumijemo, da vam olakšamo, da dadnemo smisao i obrazložimo vam o tajstvo križa kojim ste i vi u životu pritisnuti. Jednom prilikom kad sam propovijedao, pa mi jedan čovjek nakon mise, onako u šaljivom tonu, kaže: ma fratre, pritišće me križ života svakoga dana i dođem u crku i onda i ti još počneš o križu. Kao da mi je htio reći: nemoj mi i ti još na muku pristajati. A mi o križu moramo govoriti, mi svećenici, jer ako mi zašutimo, kako kaže Sveto pismo, pa kamenje će početi vikati o križu, jer križ je središnje mjesto naše vjere. Znate, u životu nekada, kada doživimo igru sunca, pa vidimo svoju vlastitu sjenu, i od te sjene ne možeš pobjeći zato što je tvoja. Okreneš se lijevo i desno, tu je uvijek. Tako i križ prisutan u našem životu. I sad koliko gledam vas ovdje pred sobom, svako može ispisati svoju knjigu koja bi nosila naslov "Moj životni križ". Što je život duži i teži, ta knjiga ima više poglavlja. I sad kako razumjeti da svaki naš križ, svaka naša patnja i sve ono što možemo svesti pod križ, da ima itekako smisla? A smisao, braćo i sestre, križ dobiva jedino ako je suobličen s križem Kristovim. Jer znamo, svakog čovjeka na kugli zemaljskoj pritišće neki križ. Trebalo bi mi do jutra da vam objašnjavam što je sve to križ. I ona životna patnja i nevolja i bolest i nerazumijevanje i osuda. Kada te drugi krivo optužuju, toliko toga. I križ, ako nije u svjetlu Isusa Krista, ako nije suobličen s njegovim, on postaje neizdrživa patnja. On postaje tjeskoba, on postaje uža života. Mnogi ljudi oduzimaju danas život kada su pritisnuti križem, odnosno kada križ nije zadobio smisao. Isusova rečenica je danas vrlo jednostavna i ona nam nudi odgovor. Kaže Isus: uzeti svoj križ, ali što kaže Isus sljedeće? Krenuti za mnom. Tek kada kreneš za Isusa, kada se odvažiš na to životno putovanje, s vremenom ti sve postaje jasnije. Ja volim planinariti. Kada krenem na neko brdo, neku planinu, pogotovo ako je teška, možeš iščitati brdo literature, ali ti ne znaš što te u biti čeka. Tek kad kreneš na to brdo, ti se upoznaješ, krećeš na jednu kalvariju života.
Slično je u našem životu. Uzmi križ, stavi ga na svoja pleća, prihvati to slatko breme života i Isus će ti s vremenom pokazati kako ćeš se s time nositi. Kada kreneš za Isusom, pa srešćeš iz Šimuna Cirenca nekoga ko će ti pomoći nositi taj križ, koji će ti malo pojasniti u životu. Ma srešćeš Veroniku, jednu ili više njih, ko će ti obrisati krvavo napaćeno lice kao Isusu. I što je najvažnije, srešćeš na tom putu uvijek Isusovu majku. Kao što je Isus ona je najljepša postaja. Kad sam bio student, pa kada sam išao na ispovijed, jedan mi je svećenik uvijek davao da molim, da razmatram za pokoru postaju, Isus susreće svoju svetu majku. Marija je učiteljica života, Marija je učiteljica križa. Kada kreneš za Isusom, tu je majka i ona će te naučiti kako da to drvo križa, taj životni križ koji ti je teret, kojega bi bacio daleko od sebe, da suprotno od toga doživiš i da ga prigrliš i kažeš slatki križu, život bi svoj dao, ne dam ovo drvo križa zato što me vodi u život. Kada čitamo životopise svetaca, navešću vam samo jednu, ljubiteljica križa Kristova sveta Džema Galgani, ona je tako zavoljela križ Kristov, tako je zavoljela svoj životni križ, a silno je trpjela u svome životu. Ona je rekla sljedeću rečenicu: neka ide tko god hoće na brdo Tabor, brdo preobraženja, gdje je lijepo, gdje Isus čini čudesa, ja ostajem na Golgoti jer tu nema velike gužve. Znamo da je u životu tako. Uz Isusa u najtežim trenucima ostaju oni samo koji imaju veliku ljubav prema njemu. I braćo i sestre, Marija nas želi naučiti da je najsigurniji, najbrži put, najbolji, najjednostavniji put da prihvatiš svoj križ, da postaneš ljubitelj križa Kristova. Kada zavoliš križ Isusov, ma čudesne snage se oslobađaju u tebi da možeš prigrliti svoj križ, a ne samo to, nego pritiješnjen drvetom križa, ta ti čak svoj križ ne primijetiš, nego gledaš kako da olakšaš križeve ljudi koji su oko tebe, koji te vole i koje ti voliš. Zato je važno, braćo i sestre, kada dođemo Mariji, kada kleknemo ispred nje, mi imamo mnoštvo želja. Ovih vam dana govorim kako Marija, ne trebamo ništa ni reći, ni pomisliti, ona zna bolje od nas što nam treba, kao majka. Ali molimo od Marije milost. Majko, daj da ostanem s tobom i kada je teško, kada me život pritisne, pa da ne proklinjem svoj život, da ne odbacujem svoj križ, nego da blagosivljam patnju koja me zadesila i svoj križ. Hvala ti Isuse za moj životni križ. To ne možemo svojim snagama učiniti. Ali Duh Sveti daje tu snagu da možeš križ prihvatiti. Ono što sam jutros govorio vjernicima, ponovit ću i vama. Kada bismo mi svećenici, kada biste vi vjernici, pogotovo vi koji ste roditelji, kada bismo znali snagu križa Kristova, da sve u našem životinju, u našem životu započinje i traje i završava s križem i da je to najveća snaga koju je Isus dao nama, ne samo nama svećenicima, nego i vama vjernicima. Vi koji ste u obitelji, ma nema veće stvari i važnije stvari u današnje vrijeme kad vidite da zlo otima vašu djecu, da vam krade netko vjeru i srca vaše djece, pa najvažnije danas da pečatimo jedni druge, da znamenujemo znakom križa Kristova.
Zato vam savjetujem od malih nogu djecu svoju kada izlaze iz kuće, kada krenu u školu, na fakultet, pogotovo kada se odlučuju za samostalni život, ti koji si otac i majka, znamenuj svoje dijete svetim znakom križa, jer to je najveće što možeš učiniti za svoje dijete. Možeš mu kupiti auto, možeš mu kupiti stan u Makarskoj, možeš mu dati sve, ali puno je veće od svega da svoje dijete blagosivljaš znakom križa. Ti ga stavljaš pod zaštitu Isusa raspetoga, stavljaš ga pod zaštitu majke Isusove koja je pod dno križa njegova stajala. Kad bismo mi svećenici bili svjesni kolika snaga je u tom znaku križa, nekada zaista nismo svjesni, kao da nam je to postalo normalno. Pa zamislite, po rukama svećenika, najuzvišenije otajstvo na zemlji se događa kada digne desnu ruku pa kaže da nam postanu tijelo i krv gospodina našega Isusa Krista. Običan znak križa. Nakon Euharistije, najuzvišeniji sakramenat, sveta ispovijed, briše grijehe, ja te odriješujem u ime Oca i Sina i Duha Svetoga. Sve se lijepo i čudesno u našem životu događa u znaku križa. Zato, braćo i sestre, blagosivljajmo jedni druge. Kako je strašno doživjeti kada mi svećenici od ljudi čujemo, kada roditelji proklinju svoju djecu, đavlu predaju, umjesto da ih blagoslivljaju. Kada brat s bratom na mrtvo ime se posvadi, u grob odoše jedan i drugi, umjesto da su blagosivljali jedan drugoga, oni se proklinju. Braćo i sestre, molimo Gospoda nam izmoli milost da shvatimo snagu križa. Sveti Ljudevit Grignon Montfortski, njegovo jedno od najljepših dijela posvećeno Mariji, prava pobožnost prema blaženoj djevici Mariji, tumači teška vremena koja će doći za crkvu, a možda mi ta vremena i živimo, vjerojatno. I on kaže: pravi Božji apostoli, Marijini apostoli u teškim vremenima, bit će naoružani samo sa dva oružja. On kaže: u desnoj ruci će im biti križ, a u lijevoj sveta krunica. Što vam dalje imam tumačiti? Pored svetih sakramenata koji su najdjelotvorniji u našem životu, a tako su danas u krizi, nema veće snage nego čvrsto uhvati Isusov križ, uhvati Gospinu krunicu i ne trebaš se bojati, kako je jedan naš pokojni frater govorio, tada si dio pobjedničke ekipe ako svoje srce u potpunosti predaš Gospodinu. Tu milost po Marijinu zagovoru želim od srca svima nama. Amen. Hvaljen Isus i Marija.